I pozdrav ljudi, ovdje je Serbian Smiles i danas ću vam pokazati kako dobiti Minecraft Premium account. Pa hajde da krenemo. Znači, link ove stranice će vam biti u opisu deskripcije. I ajmo da krenemo. Znači, idete na ovo Get Minecraft account now. Štikorate ovo nisam robot. Vas će nešto na početku ovdje da pita, vi uradite to što vam kaže, idete Get account. I evo ga, dobijete tu account. Ako vam se, na primjer, taj account ne sviđa, idete Get another account. Ni taj vam se ne sviđa, idemo dalje. Dobro, nema veze, ajde. Evo, na primjer, ako vam se neki svidi, dobro, meni svoj baš i ne sviđa. Evo, opet ovo isti, baš. Bože, kako su ovi. Dobro, evo, ajmo ovog ćemo. Ako vam se, na primjer, svidi, idete copy username, a da možete i ovako da ga kopijete, kao ovako. Ali lakše vam je ovako copy username. Ako ne znate možda kako da upalite vaš premium account, mislim da ga upalite, ne znam kako da vam kažem, sad se vidite. Znači idete šuljiti user, options, premium mod, ctrl plus v, znači to je ovo dole ispod malog shifta i start dugmeta i v, znači prvo stisnete ctrl, zatim stisnete v. Zatim uđete opet na internet, idete copy password, rekao sam možete i ovako, ali ja ću ovako. Opet uđete u Minecraft, ctrl plus v i eto ga, idete u login. I evo ga, Kintaj, nema veze. I ok ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!